U pojedinim medijima se pojavila informacija da je premijer Zdravko Krivokapić smijenio generalnog sekretara vlade Bože Milonjića zbog suprotnih stavova u vezi sa potpisivanjem temeljnog ugovora. Milonjić za prvu objašnjava da je počeo da koristi godišnji odmor te da će nakon iskorišćenog odmora znati koji je njegov status u vladi. Naznak je bilo, ali mi ćemo vidjeti da li će doći do mog razrješenja. Ja sad u ovom momentu nemam zvaničnu potvrdu iz kabineta premijera da sam razriješen, niti da ću biti razriješen u bilo kojoj formi, ali vidjet ćemo, treba sačekati da istekne moj odmor. Milonjić kaže da je razlog razmatranja njegovog razrješenja spor između njega i premijera Krivokapića u vezi sa, kako kaže, pojedinim važnim pitanjima u ovom trenutku. Moj stav je vrlo jasan, temelj ugovora treba biti zaključen i tu nema kompromisa. Moj stav je nepromijenjen od Beograda do danas. Ukoliko budem razriješen, svoja prava znam jer sam se sticajem okolnosti prije ovog bavio i advokaturom. Vjerojatno ću koristiti svoja zakonska prava ukoliko, kažem, dođe do razrješenja. Milonjić kaže kako on neće biti taj koji će unaprijed razmišljati i stvarati negativnu energiju, te da će javnost biti upoznata sa njegovim stavom kada za to dođe vrijeme. Marica Bulatović, Prva televizija.